Lijepi naši, dobro nam došli u najnovije izdanje ljetnog džira. Još jednom veliki pozdrav iz Zadra, 300 stupnjeva iznad glave. No eto, mi imamo mogućnost raskladiti se u moru. Nadam se da i vi to radite u vašim rijekama, jezerima, ma gdje god bili. Ljetni džir počinje sad. U ljetnom džiru danas pogledajte. Campo Castello, nova je pjesma zadarskog pjevača Jure Brkljače. Slunjsko ljeto. U ovaj gradić dovelo je mnogobrojne goste, a ribolovni turizam dobiva na značaju. U susret olimpijskim igrama u Japanu, Split je dobio jedinstvenu digitalnu platformu za upoznavanje bogate sportske povijesti ovoga grada. Ostanite s nama, vraćamo se vrlo brzo. Jure Brkljača ima novi hit, a riječ je o pjesmi Campo Castello. Campo Castello je pjesma koja je posvećena Zadru, ali i Jurinom kvartu. Kad te daljina u svijet povuče i mladost krene na put od kuće, sve ide dobro, jako i lako, i čini ti se da možeš tako, a srce vuče nazad na vrelo, Campo Castello. Jurina najdraža pjesma s albuma Ostani tajna mog života jest upravo ova, Campo Castello. Sretan sam što je pjesma izašla van napokon, zadovoljan sam i sa spotom kojeg sam snimao neko duže vrijeme. Naravno, tu nisam smio ništa pogriješiti jer kritika je vrlo stroga. Znate kako to ide u kvartu, nema milosti. Tako da, evo, ja mislim da sam zadovolja sve te neke kriterije. Prikazao sam Campo Castello što stvarno je. Ima svakakvih scena od kartanja, sporta, bančenja. Tako da, evo, mislim da sam prikazao Campo ono što stvarno je. Uličice i malo tog talijanskog štiha što je zapravo aranžman pjesme i Campo je u povijesti bio pod Talijanima, tako da evo, zadovoljan sam. Reakcija ljudi isto dobra. Ljudi vole kad im pokloniš nešto njihovo, a kad se nešto radi o njima, o njihovom gradu, tako da drago mi je da im se sviđa i evo, ja sam isto sretan jer ta pisma je na mojoj osobnoj razini. Ponosni su svi zato što će se Campo Castello čuti daleko. Pisma sad treba zaživjeti, tek je izašla. Kogu sam uspio do sad primijetiti, slušaju ljudi čak i izvan Campo Castella, naravno, zato što pisma zapravo govori kako ti fali tvoj dom i kako ti se sve u životu otvara u tom trenu, ali srce vuče nazad na vrelo. Campo Castello, zapravo Campo Castello može biti metafora za bilo kakvu nostalgiju, bilo komu ko nije u svom domu, kome fale prijatelji, obitelj i zavičaj. Campo Castello, jer srce vuče nazad na vrelo, Campo Castello, Campo Castello. S kim si ono igrao košarku? Pa s prijateljem, Arne Škovrlj, tako da evo, bilo je tu i Cuni, i Matija Janković, Nino Knežević, tako da snimio sam neke svoje prijatelje, imam čak i sva dva pasića i eto, snimio sam nešto što stvarno ja jesam, neke moje uobičajene radnje u kampu i na neki način sam ljudima prikazao onako kako ja živim, što ja jesam i mislim da je bilo vrijeme da malo još dam sebe ljudima. Pa Miroslav Rus je napisao pismu, ja sam ga stalno onako morija, kako se kaže, aj napiši mi neku pismu tu u mom gradu, o kvartu. I Miroslav Rus je autor koji stvarno može ući duboko u pjevača, u izvođača, pošto se on i ja jako puno družimo i već smo prijatelji stvarno onako. E, on je jednostavno ušao u mentalitet kampa, iako nikad tu nije bio i svaka mu čast, mi puno razgovaramo. Tako da eto, Miroslav Rus je napisao jednu pismu, zapravo ovo je pisma koja već ulazi u povijest. Ako jednog dana budu radili nekakve članke o kampu za ne znam koliko godina, uvijek će ta pisma biti dio te priče i zato mi je velika čast i Miroslav Rus je napisao stvarno veliku pismu i Zvonimir Domazet aranžman i tako, puno ljudi su djelovalo na toj pismi i eto, pisma je stvarno posebna. Nije inače u mom stilu, onako da je balada, već je brža pisma i ne znam, mislim da će se pisma svirati. Zbog čega stati, jer srce vuče nazad na vrelo, Campo Castello, Campo
kaštelo. Jesi ga ti tu nešto korigirao? Nisam stvarno, jednostavno napisao je pismo iz prve. Sve pogodio je cijeli moj život, mentalitet. I on to jako dobro zna. I on je nekad bio mlad i sve zna u kojoj sam ja fazi životnoj. Kako kaže pisma, odjednom sve se otvara, tebi ima litko, tko sve to ne bi. Ali srce vuče nazad na vrelo kampu Kaštelo, tako da evo, sve smo rekli s tim. Uspješna suradnja Miroslava Rusa i Jure Brkljače se nastavlja. Međusobna povezanost i razumijevanje posljedično Juri donosi brojne hitove. Kampo Kaštelo je jedan od njih. Kampo Kaštelo je srce vuče, doma na vrelo, Kampo Kaštelo, Kampo Kaštelo, Kampo Kaštelo, moj Kampo Kaštelo. Niz manifestacija pod zajedničkim nazivom Slunjsko ljeto u ovaj gradić dovodi mnogobrojne goste. Uz tradicionalne destinacije sve veći broj gostiju privlači i ribolovni turizam. Ipak očekivanja od ove turističke sezone i nisu previše optimistična zbog svih ovih epidemioloških mjera. Osim kupanja u svojim prekrasnim, čistim, smaragdno-zelenim rijekama, posjete rastokama i razgledavanja kulturno-povijesnih spomenika, šetnji prirodom i niza drugih sadržaja, Slunj je svojim gostima ove godine ponudio nezaboravnu gastronomsku priredbu ribljih specijaliteta. Ne pamti se kada je slatkovodna riba u tom gradu priređena na toliko načina kao tog popodneva na kupalištu uz Koranu. Svi nazočni rado su kušali riblje specijalitete kao što je šaran pečen na rašljama, pastrva s roštilja i fiš paprikaš. Zaslužni za tako uspješnu gastronomsku priredbu su članovi športskih ribolovnih društava grada Dugog Sela i domaćina Slunja. To je fiš koji se radi od 4-5 vrsta riba. Šaran, amur, som, štuka, čistice, luk, paprika, brkva, peršun, to i kuha se. I dinsta se luk i temelja se radi na tome. I domaća paprika mora biti prava. A koliko se dugo mora spremati? Pa ovisi od litraže, znači 3-5 sati. Koliko je to porcije? Ovo je 80 litara, znači ovo. To sad recimo za 200-250 ljudi može. Znači po 2,5 deci, 3 deci, kako već ko uzima. Znači na zdjelica, tjesteninu, to znači litra ide na do 5-6 osoba. Može ići, sad ovisi kako voli, gušće, rijeđe. Slunjani i njihovi gosti bili su iznimno zadovoljni i sa šaranom prženim na rašljama, gdje su se pravi majstorima pripreme tog ribljeg specijaliteta opet pokazali gosti iz grada Dugog Sela. Šarani najbolji su za pečenje od 2 kile do 2,5 kile, znači oni se pripremaju, režu se na pola, peku se, tu pečemo 10 komada, možemo i više, ali mora biti znači dobra riba očišćena, napacana, nasoljena, lijepa vatra, lijepi žar i to je to. Pa vremensko od pripreme do zadnjeg proizvoda traje 3 sata, ali samo pečenje traje oko sat vremena, ovisi veličine ribe. Ali priprema je veliki dio posla, to moramo znati. Čišćenje, pacanje, solenje, rezanje, ima tu puno stvari koje se moraju odraditi. Nakon dugo godina, možda nakon 40 i više, u suradnji sa turističkom zajednicom grada Slunja organizirali smo ribarsku večer. Pomogli smo prvenstveno se zahvaljujem prijateljima iz športsko-ribolovnog društva Dugo Selo koji su nam odradili dobar dio posla. Oni spremaju fiš paprika, šišara na rašljama, a mi pečemo pastrvu na žaru. Dobro gospodarenje slunjskim vodotocima privlači i sve više turista športskih ribolovaca. Što se tiče ribolovnog turizma, najviše gostiju su nam ušičari koji dolaze na rijeku Slunčicu, prvenstveno radi lipljana i pastrve. Tu smo uspjeli napraviti nekakav revir od 1,5 km u lovi i pusti, i dobre brojke tu bilježimo što se tiče posjete. A lipljan, to je rijetka salmonidna riba. Rijetka salmonidna riba.
na svega 4 ili 5 rijeka u Hrvatskoj, mi se možemo pohvaliti najvećim primjercima u Hrvatskoj, koji sežu do 60 cm. Mi gospodarimo Koranom, Slunčicom, Glinom, Mrežnicom i rijekom Suvačom, u ukupnoj dužini od 144 km. Kvaliteta vode je jako izvrsna, što se tiče same Korane na kojoj smo danas, tu se redovito kupa, a što se tiče Slunčice, to je voda koja se koristi za vodoopskrbu grada Slunja. I ova kulinarska priredba u Slunju u sklopu je turističkih manifestacija slunjskog ljeta. Želio bi oživiti jednu tu tradiciju, odnosno da jednostavno da ispromoviramo ribolovni turizam na području grada Slunja, odnosno na području naše destinacije, jer mi imamo ovdje 4 rijeke, Korana, Mrežnica, Slušnica i Glina, koje su bogate raznolikim ribama, i evo, ovo je samo jedan od tih nekakvih evenata koji ćemo mi organizirati kako bi što bolje to promovirali i prikazali svijetu. Uz ovakve specijalizirane priredbe, goste i ovog ljeta na slunjsko područje privlače tradicionalni sadržaji i jedinstvene turističke destinacije. Inače su rastoke naša najveća turistička atrakcija, znači tu imate vidjeti te prekrasne slapove, rijeke Sunčice, ali mimo toga, znači, naša destinacija Slunj Rastoke obiluje tim prirodnim resursima. Znači, imamo 4 rijeke, imamo 70 km staza za nordijsko hodanje, pješačenje, imamo 130 km rijeka, oko 120 km biciklističkih staza, tako da zbilja ovdje imate pregršt tih nekih aktivnosti koje možete doživjeti u našoj destinaciji, tako da ostanete malo duže. Ulažu se veliki napori kako bi se makar samo ublažila šteta koju je slunjskom turizmu nanijela epidemija koronavirusa. Neće se postići ni približni rezultati iz predepidemijskog vremena. Prije smo imali jako puno tih gostiju iz Istočne Azije, međutim tog sad više nema. Znači, sad su nama pretežno gosti iz Europe, Češka, Poljska, Italija, Slovenija, tako da, međutim, prijašnjih godina su nam bili glavni gosti iz Istočne Azije, znači Koreja, Tajvan, Kina, Izrael čak, tako da jednostavno mislim da će trebati još neko vrijeme da se mi vratimo, ne samo mi, nego cijeli svijet da se vrati u neku konstantu, u neku normalu, jer jednostavno ljudi više nisu toliko komforni, jednostavno turizam kao takav je došao do jednog zida. Dobra posjećenost događajima u sklopu slunjskog ljeta, ali i ostalim destinacijama, donosi optimizam i nadu da će glavna sezona ipak donijeti turizmu Karlovačke županije povoljne poslovne rezultate. U susret olimpijskim igrama u Japanu, Split je dobio jedinstvenu digitalnu platformu, a riječ je o audio guide-u koji će korištenjem mobilne tehnologije omogućiti domaćim i stranim posjetiteljima upoznavanje bogate sportske povijesti Splita. Biografije i sportski uspjesi splitskih olimpijaca, nova je digitalna platforma koja prati trendove inovativnih digitalnih rješenja u turizmu. Grad Split je najsportskiji grad na svijetu i ponosan na svoju tradiciju u svemu, a i posebno u sportu. Danas smo tu tradiciju i te rezultate koji su naši olimpijci ostvarili u prošlosti odlučili prezentirati cijelom svijetu i građanima grada Splita i našim gostima kroz jedan inovativni proizvod, jedan audio vodič. Drago nam je da će na takav način ćemo razvijati dalje sportski turizam kao jednu od grana turizma u gradu Splitu. A posebno ono što bi nam bilo drago, da pozdravimo naše olimpijce koji su sada natječu na olimpijskim igrama u Tokiju, ima ih 11 iz Splita. Želimo im najbolji mogući rezultat i da se vidimo nakon olimpijskih igara i da njihova imena ugradimo u Zapadnu obalu i da proširimo ovaj vodič koji smo danas objavili.
U ime Splitskog kluba Olimpijaca zaista nam je veliko zadovoljstvo sudjelovati u ovakvom projektu. Velika ovo stvar za sve splitske sportaše, velika ovo postrek za sve mlade generacije, sve mlade sportaše, danas sve su djecu koji se bave sportom, da oni imaju šansu da njihova imena sutra budu to na zapadnoj obali. Naravno, što je veći gradonačelnik rekao, da ne ponavljam, zaista želimo da napravi ponovno feštu u 9. mjesec i da se proširi ta priča, da ponovno gospodin Goran ima novog posla, da gospođa Lijana ponovno ima novi razlog za napraviti još jednu dobro lipu stvar, tako da zaista u ime svih splitskih sportaša, u ime svih splitskih olimpijaca, hvala još jedan put svima, gradu Splitu, turističkoj zajednici, gospodinu Goranu i njegovoj ekipi na ovom projektu, na onome što je, po čemu smo zaista najbolji, najponosniji i prvi i jedini zapravo u Hrvatskoj državi, na čemu sam zaista nam svi ostali, sve ostale kolege sportaši itekako zavide i gotovo svakodnevno imam upite vezano za to kako je uopće ova priča nastala zapadno, ali ova predivna splitska sportska priča koja će samo rast i ostaje za savremena. Pravo je vrijeme da promoviramo, znači, naše olimpijce koji su najbolji ambasadori splitskog turizma, a grad Split kao najsportski grad na svijetu, jer znamo da ima najviše olimpijskih odličja po glavi stanovnika, je grad koji je to zaista zaslužio, da bi naši gosti, a i naši građani se bolje informirali o svima onima koji su proslavili naš grad na najbolji mogući način. Svima nam je želja da nakon ovih olimpijskih igara bude još pločica, još priča o našim proslavljenim olimpijcima i ovo je jedna niša, jedan turistički proizvod, sportski turizam koji može doprinijeti još boljoj valorizaciji naše kulturne baštine, jer naime uvijek spajamo kulturu sa sportom, kulturu sa gastronomijom i pravi je način da pozovemo sve one koji još nisu došli u naš grad da ga posjete zbog naših važnih sportaša koji će zasigurno i dalje biti perjanica našeg turizma, jer nema bolje reklame od uspješnih naših sportaša u sve ono ostalo što grad Split nudi kroz kulturu i prirodno bogatstvo. Predstavljena platforma dostupna je online i besplatna je za sve korisnike. To je jedna digitalna platforma koju smo osmislili, znači, u našoj režiji zajedno sa hrvatskim informatičarima, hrvatskim stručnjacima. Sam razvojni put trajao je nekih 9 mjeseci i u ovom projektu sudjelovalo je gotovo 20 ljudi na kojima bi, na čijim djelovanjima bi ja upravo iskoristio priliku zahvaliti. Nama je posebno drago što je upravo ova platforma svoje tržište prvo pronašla u gradu Splitu. To nam je izuzetna čast, a vjerujem kako će i mnogi drugi gradovi prepoznat upravo u platformu, jedan novi digitalni inovativni pristup kako stranoj, tako i domaćoj publici. Isto tako, ono što smo već rekli, brojni naši olimpijci su nas zadužili, pa evo, ovo je samo jedna mala stvar kako bi što bolje upoznali i njihove biografije i njihove sportske uspjehe, jer ipak oni su naši ambasadori u svijetu i oni su proslavili ne samo ovaj grad, nego čitavu našu domovinu. Vrlo je jednostavna za korištenje, a evo i što na njoj možete pronaći. Nudit će različite sadržaje. U ovom konkretnom slučaju ona se koristi vrlo jednostavno, znači uz pomoć svog smartfona. Znači prilikom uključivanja kamere skenirate jednu malu QR kod oznaku i ona se automatski pali. Aplikacija je hibridnog tipa, znači ne treba je downloadat, ne treba ići na Trg Play ili bilo kakvo drugo skidanje ili plaćanje aplikacije, znači dostupna je svim građanima i potpuno je besplatna. Isto tako prilagođena je svim dobnim internetskim skupinama jer je napravljena sukladno, znači, modernim komunikacijskim inovativnim rješenjima u turizmu na način da imate, znači, prikaz biografije olimpijca i isto tako on prati u audio zapisu sve ono što je dolje navedeno. A uskoro će imati i nadogradnje. Trenutno je aplikacija napravljena, znači, na dva jezika, na hrvatskom i na engleskom jeziku, a možda u budućnosti ubacimo još neki od stranih jezika. Naknadno ćemo implementirati još jednu dodatnu pločicu koja će biti na Brajevom pismu, tako da ćemo prilagoditi, znači, jednu tu QR kod oznaku i slabovidnim, odnosno slijepim osobama. Obzirom da nas malo dijeli do olimpijskih igara u Japanu, gdje će svoje sposobnosti pokazati brojni mladi splitski sportaši, neizostavno je pitanje od koga bi mogli očekivati medalju. O tome sam stvarno razmišljao, moram biti iskren. Nadam se da će Tončicu poljubiti sreća i da će ono što mu oduzelo Riju, da će se vratiti s novom medaljom. Mislim da neko tekvandoša ima veliku šansu. Ja zdušno navijam zaista za Tonija Kanaeta, jedno po meni predivno krasno momka, beskonačno mi draga, naravno, i za sve ostale. Nadam se da ima veliku šansu, na kraju to bi bila i muška tekvando medalja. Barbara Matić je pokazala prije mjesec dana da je tu. Naravno, ono što bi izuzetno volio,
to je da Mate Pavić osvoji medalju nakon Wimbledona. To bi stvarno bila velika veselica da osvojiš olimpijsku medalju nakon Wimbledona. To je bila predivna priča. Žao mi što nema plivača, nažalost, zbog povrede. I koje još, tako je, to došlo sam do atletike, naravno i Filip, ja se zaista nadam da bi Filip mogao iznenaditi, ja se nadam da će sa zdravljem biti sve okej. Okay. Tako da, vidit ćemo, ne prognozirat neću, nisam baš nikad ova prognozira, ali mogli bi se ponovno vidjeti 9. mjesec. Možda će se tako na ovoj novoj platformi u rujnu nakon olimpijskih igara u Tokiju pronaći i neka nova splitska imena. Slijedi kratki reklamni blok i naravno vraćamo se vrlo brzo. Nešto više od pola mjeseca Bobiji su na terenu u gradu Zadru. Na 4 lokacije 15 pripadnika jedinice prometne mladeži svakodnevno regulira promet ne bi li u ovim najfrekventnijim ljetnim mjesecima osigurali protočnost prometa. Ali isto tako odgovaraju turistima na sva njihova pitanja. Mladi u bijelim odorama već dugi niz godina u ljetnim mjesecima ordiniraju na najfrekventnijim zadarskim raskrižjima. Pripadnici jedinice prometne mladeži, odnosno Bobiji, na terenu su od 1. srpnja i regulirat će promet do 1. rujna. Ove ih je godine zaposleno 15. Interes je, kažu nadležni, bio iznimno velik. I ove godine, znači, policijska uprava Zadarska je organizirala natječaj. Grad Zadar je to pooperatio financijski, znači osigurali smo sredstva. Ovu godinu je primljeno 15 pripadnika prometne mladeži. Interes je bio dosta veliki, znači, bilo je, odabir je bio poman, konkretan, tako da je njih 15 primljeno za rad u službu. Bit će ovdje, znači, do kraja 8. mjeseca, znači ova naredna 2 mjeseca će raditi regulaciju prometa na nekoliko gradskih svojih prometnica križanja. I primarna zadaća je fizičko upravljanje prometom, regulacija prometa, a uz to služe i kao nekakav servis građanima, recimo neka baza informacija za, pogotovo za strance da, koji se ne snalaze baš po gradu, tako da ih upute u odredišta koja su im potrebna. Među pripadnicima jedinice prometne mladeži su Šime i Lucija. Složni su, sviđa im se posao. Vidjela sam ih i prošlih ljeta i baš mi se svidjelo i mislim da je to baš lijep posao i da nam ne uzima puno vremena za ljeto i da još uvijek možemo uživati u ljetu i raditi to isto vrijeme. Radio sam bio 2 godine za redom, pa sam za 1 godinu pauzi, sada ponovno radi, znači sveukupno 3 godine. Razlog moga rada je to, posao nije težak, plaća je solidna za posao koji radimo, nema neke velike negativne stvari oko posla i to je to uglavnom. No na zadatke ne možeš tek tako. Prvo edukacija, zatim teren. Svaku godinu u suradnji sa autoškolom Zadar, gdje polažu teorijski dio, tu ih upoznaju sa nekim prometnim propisima, a nakon toga rade i praktični dio pripreme nekih tjedan dana dok nisu sposobni za taj rad na prometnicama. Ste vi zadovoljni s njima? Pa jesam, evo, dobar dio njih je od prošle godine, znači, ajmo reći, recidivisti neki, znači da su zainteresirani za ovaj rad, posao ovaj stvarno obavljaju izvrsno, od velike su pomoći svim građanima, tako da jesmo zadovoljni smo. A da problema u prometu i u komunikaciji, odnosno diskomunikaciji ima, potvrđuju ima. Ima i neugodnih trenutaka, što više i ružnih riječi. A većinom sa neposlušnim vozačima i neposlušnim pješacima, pješaci su dopače najveći problem. Vozači koliko i toliko slušaju, no ovisi odakle su. Oni koji ne znaju, mi pokušamo pomoći što više možemo oko znanja njihovoga, znači da znaju kada mogu proći, kada moraju stati to. No naravno ima i neposlušnih vozača, svakakvi. Svaki dan barem jedna osoba ili prostači na nas ili se dere na nas iz automobila ili čak pješaci se deru na nas, svakakve stvari vidimo. Neki ljudi nisu baš razumni, ima puno stranaca koji nisu upoznati sa svim znakovima i kojima se treba dodatno objašnjavati, ali su, ok. Pješaci?
Pa okej su, ono kako na kojem raskrižju, nekad ne slušaju, ali većinom se mi trudimo svima pokazati kad točno trebaju krenuti, tako da samo nas trebaju slušati, gledati i to je to. A nema tu pravila, pravilu poštuju prometne propise, a međutim zna se dogoditi da su malo nervozni, pogotovo kad su ove velike vrućine, malo im pozornost odvrati od prometnica, tako da u globalu jesu dobri, ali da bi se moglo bolje, moglo bi se. Pješaci su priča za sebe, oni u velikoj većini, možda ne u velikoj većini, ali dosta često, pogotovo starije osobe, oni ne obraćaju pozornost na prometne znakove i na rad pripadnika prometne mladeži, tako da prelaze preko ceste samo inicijativno, znači kad bi trebali, kad ne bi trebali, a obzirom da jesu oni skupina koja je ugrožena u prometu, možda bi trebalo puno više pozornosti da obrate na prometnice. No u policijskoj upravi Zadarskoj ponosni su na jednu činjenicu. Određenom broju pripadnika jedinice prometne mladeži, ovo je ljetno zanimanje, tek polazišna točka za nešto više. I mnogi u konačnici pristupaju policijskim snagama. Alistar Overe, nizozemski majstor kombiniranih borilačkih vještina, trenira u Splitu, a svoje slobodno vrijeme odlučio posvetiti onima najpotrebnijima. Jedan od najsnažnijih na svijetu među onim najslabijima. Tako je izgledao današnji posjet svjetski poznatog nizozemskog kickboksača Alistara Overema u druzi Anđeli. Zaista su me dotaknuli u srce čim sam ušao u prostor. Uvijek me dotakne kada vidim dobre ljude koji pomažu najpotrebitijima. Osobno budem vrlo emotivan kada dođe do nepravde. Vjerujem da mi snažni ljudi moramo pomoći onima koji su slabiji od nas. Za mene je ovo bio poseban trenutak. Zaista, što više starim, to više cijenim važnost udruga i inicijativa poput ove. Za udrugu sam saznao od trenera koji živi u Splitu, Ante Bonačića. On je sve ovo organizirao. Volim vidjeti i raditi prave stvari, tako da je za mene ovo bilo vrlo realistično i pravo iskustvo. Meni je uopćenito drago da sam uopće dio ovoga, to je Internacionalna kuća slave borilačkog sporta i šta nas je gospođa Dijana Aničić primila danas ovdje da uveličamo ovaj događaj. I uopćenito sam sretan da mogu kalibar sportaša, ko što je Alistar Overeem, dovest da ovo popuni i da na bilo koji način pomogne svakom ovom djetetu. Jer jednostavno za njih, koliko vidim, u državi Hrvatskoj nema sluha. Ja bih volio vidjeti više političara ovdje, jel? Ali eto, uglavnom, amo reći da su sportaši najveći ambasadori ove zemlje, kako i u sportskim rezultatima, tako i na ovom planu. Jer jedan veliki sportaš ko što je Alistar, za još veće borce, ja mislim da je to najljepša stvar i drago mi da sam ja dio toga. Nije ovo prvi put da udrugu Anđeli posjećuju svjetski poznate osobe. Evo, izuzetno mi je čast da smo u slopu kuće slave Borda Pioština. Ove godine imamo novog počasnika među svih mnogih velikana koji su ušli, to je gospodin Alistar Overeem, i da je ujedno i ambasador ovoga projekta kojeg radimo, a to je Noć Anđela. Nažalost, nemamo priliku to organizirati kao prije da bude nekoliko stotina ljudi nazočno kao što smo imali prethodnih godina, ali sam siguran da ćemo polučiti glavni efekt, a to je pomoć Anđelima u svakom mogućem pogledu i smislu, institucionalnom, financijskom, donatorskom, humanitarnom, na bilo koji način. Samo da se čuje za njihove probleme i maksimalno im se pomogne. To je glavni cilj, ništa drugo. Ništa drugo nije bitno. Koliko aktivnosti poput ove uistinu i pomognu Anđelima, otkrila nam je predsjednica udruge Dijana Aničić. Pa u stvari je jako lipo što sportaši i organizatori sportaša misle na nas. Već nekoliko godina zaredom, to je već i tradicija postala, se organizira Noć Anđela u sklopu Hall of Fame-a, kuće slave. Gospodin Hrvoje Znaur dovodi sportaše eminentne i najbolje u svijetu sporta, dovodi ih u Hrvatsku, naš najljepši grad na svijetu. I svi ti sportaši dolaze ovdje i druže se s našom djecom, što njima jako puno znači. I ajmo to tako reći, pronosi svijetom tu priču o Anđelima, o djeci, o njihovom zajedništu, znači o djeci s teškoćama i o djeci bez teškoća. I lipo je što
nazovimo zdrava populacija dolazi ovdje i druži se s nama. A u stvari ovo je i jedan način sve veće i veće vidljivosti Anđela i u stvari našeg rada u odnosu na djecu s teškoćama i pomoći njihove. Nažalost, nije uvijek bilo lijepih trenutaka kod Anđela, ali oni svoj optimizam ne gube, pa tako vrijedno rade na novim projektima. Pa evo, svi znate da mi u stvari sada krećemo i sa tim velikim projektima i sa škverskom ambulantom i sa Dugopoljem i to. Ono što je jako bitno, što bi ja volila reći, je da je i Europa prepoznala naš rad i da smo sad dobili nekakav europski projekat i to vam je vjetar u leđa i ministarstvo je i pojačalo psihosocijalnu podršku u odnosu na djecu sa teškoćama. Tako da su to sve neke lipe stvari, u stvari koje su proizvod ili produkt dugogodišnjeg rada i dugogodišnje upornosti u odnosu na ovu problematiku djece s teškoćama, a koja nisu institucionalizirana ili zatvorena u institucijama, to tako nazvat, nego su kod kuće sa svojim roditeljima, kod nas dolaze na rehabilitaciju. Udruga Anđeli tako će na krilima svih ljudi dobrog srca koji ih podupiru ići u nove pobjede. Fitness industrija pretrpjela je velike gubitke tijekom korona krize, dvorane su dugo bile zatvorene, a dolaskom ljeta i vrućih dana vlasnicima bi bilo najlakše ponovo zatvoriti vrata. Svak onaj tko radi u fitness industriji zna kako je to sezonski posao. I dok tijekom hladnijeg doba dvorane za vježbanje znaju biti pune, dolaskom toplih dana polako se prazne, da bi preko ljeta na treningu fitness došli samo oni pravi zaljubljenici u vježbanje. Pa evo 20 godina koliko sam ja vlasnik fitness centra, u biti uvijek je po ljeti isto. Znači po ljeti ljudi prestanu smanjiti taj obim treninga, puno rekreativaca prestane trenirati, ostaju ljudi koji su zagriženi, koji su, ajmo reći, baš aktivni rekreativci koji treniraju cijelu godinu i ljudi sebi nekako idu na godišnje odmore, pa onda sebi neće stavljati dodatno opterećenje i obavezu dolaska u teretane ili u fitness centre ili na neke bilo kakve vidove rekreacije, jer smatraju da će se oni, da će plivati, pa će se kupati, pa je vruće, pa onda neće imati vremena, djeca nisu u školi, pa moraju se i o tome brinuti, tako da poprilično se to po ljeti smanji. Ali evo imamo trend prošlo ljeto i ovo ljeto, vjerojatno to nevjerojatno, sigurno je uzrok i ova situacija s koronom, gdje ljudi jednostavno preko zime nisu mogli dovoljno aktivno i dovoljno dugo trenirati, pa onda nastave po ljeti i čak i te nekakve grupne aktivnosti za žene se održe cijelo ljeto i ima i nešto više ljudi kroz teretanu po ljeti i mislim da je uzrok tome stvarno korona, jer su ljudi jednostavno po zimi nisu mogli dovoljno trenirati i onda su nastavili i po ljeti, onda što je s druge strane manje turizma, manje posla oko tih apartmana, što je inače i primarna djelatnost za dosta ljudi u primorskim gradovima, pa je vjerojatno i to razlog što imaju više vremena pa onda dolaze u teretanu jer nisu toliko zauzeti oko turizma i oko apartmana. Čim se temperatura podigne iznad 25 stupnjeva, kao da sve počinje iskakati iz uobičajenog kolosijeka, pa tako i dnevna fitness rutina. Vježbanje je ipak proces koji traje svih 365 dana u godini. Pa u biti ja uvijek kažem što bi bilo da živite u Miami, tamo je stalno ljeto. Znači to je suludo prekidati nešto, znači radili ste 9 mjeseci, mučili ste, trošili ste vrijeme, novac na kraju krajeva, umarali se, trudili se, organizirali sebi dan da bi mogli doći na trening, onda doći ljeto, onda prestanete trenirati jer je vruće. Pa se pitam evo što bi bilo da ste rođeni u Miami gdje je ljeto cijelu godinu. Da li bi onda ne bi trenirali zato što je ljeto? Znači, nema to veze. Znači, po meni osobno je ljeti još bolje trenirati. Zagrijan si, ne trebaš toliko vremena trošiti na ugrijavanje, puno bolje organizam funkcionira u tom vidu, manje su mogućnosti ozljede uz puno vode i izotoničkih napitaka. Mislim da je puno ljepše i idealnije trenirati po ljeti nego po zimi. Vlasnicima fitness centara ovakvo stanje znatno otežava poslovanje. Korona kriza ostavila je dubok trag na fitness industriju. Pa evo sad je najteže. Sad je najteže jer po zimi nismo uspjeli akumulirati nekakva sredstva da bi mogli izdržati ljeto koje je znači smanjeni obim poslovanja i manji je prihodi. Znači problem će biti izdržati ovo ljeto pa se nekako
Nadamo da će naši partneri, ljudi koji nam daju dvorane u najam, ne znam, svi ti kojima plaćamo račune, imati nekakvih i možda obzira, pa neće gledati ako nešto zakasnimo 15-20 mjesec dana pa ne platimo, jer oni svi znaju da 9. mjesec opet sezona počinje, da ćemo raditi, da ćemo mi to sve nadoknaditi. Znači, ovo ljeto je najveći problem jer stvarno zima se nije radila i ono što se radilo, ljudi se bojali, nisu baš previše dolazili, jednostavno nismo uspjeli akumulirati ništa da bi mogli preživjeti ljeto, tako da bit će vrlo izazovno. Ljeto je, raspored života se mijenja i predanost vježbanju uzmiče pred ljetnom zabavom i vrućinama. Nemojte svoje omiljene tenisice za trening odložiti sa strane da skupljaju prašinu dok ne zahladi. Idealno bi bilo sklopiti sporazum sa samim sobom i prilagoditi fitness rutinu ljetu, ne je prekidati. Lovro Jurišić, poznati zadarski kvizaš, na Milijunaši osvojio 125.000 kuna. Za Diadora televiziju ekskluzivno je priznao kako je od 12 pitanja koje je točno odgovorio, sa sigurnošću znao tek jedno. Popularni zadarski kvizaš Lovro Jurišić sa kvizaškog natjecanja Tko želi biti milijunaš vratio se bogatiji za 125.000 kuna. I laiku je jasno da za takav uspjeh treba imati mnogo znanja i malo sreće. A za postati kvizaš takvog ranga? Najbitnije je da vam se informacije lijepe za mozak i da vas zanimaju u stvari. Jer iako sigurno da bi postigli neke velike visine, morate kad nešto i učiti što vam se ne da. Mislim da ipak najbolje da god kviz ostaje isključivo zabava. Znači kad vas nešto zanima i kad vam ta informacija ostane u mozgu, kad vam je lijepo stvari znati i čak i dijeliti s drugima vaša znanja. I postaje se kvizaš ili kvizoman vjerojatno u stadijima. Znači, prvo gledate na televiziji, recimo kviskoteku, pa vam se ona svidi. Probate se i sami, ako ste punoljetni, onda možete se i prijaviti na neki televizijski kviz. A za one koji je strah televizije, njima preporučamo, naravno, dolaske na pub kvizove. To su ekipni kvizovi. A također imamo i serije individualnih kvizova, koji se obično sastoje od 100 pitanja određene tematike ili 100 pitanja opće tematike u sat vremena. Pa ko ima više točnih odgovora, taj je najbolji, nema negativnih bodova. A sve to služi kao priprema za TV nastupe na kojima možemo osvojiti prave novce. Pravi kvizaš je znatiželjan. On cijeli život uči, utažujući neznanje istraživanjem i potkrepljenjem činjenicama. Ranije je vjerojatno znatiželjima bilo puno teže. Morali su tražiti sve žive enciklopedije, a nama je to sad svima na dohvat ruke. Na Wikipediji ili bilo kojem drugom internetskom izvoru, može se naći bilo koji podatak. Osim interneta, najbolji izvor informacija su već spomenuti individualni kvizovi koje u našem gradu prakticira tek 10 zagrijanih kvizaša. To bude po otprilike 100 pitanja u 50 minuta i kad to često igraš, a zanimaju te odgovori i tvoji točni i tvoji krivi i oni pravi točni, i kad ti te informacije ostaju u glavi, vremenom postaješ bolji kvizaš. Uči li se bolje iz krivih odgovora ili evo iz čiste informacije? Pa evo, mogu reći da se najviše uči, bar ja, iz krivih odgovora koji su mi trebali biti, koji sam mislio da su točni, pa sam se zeznuo, pa sam vidio da je krivo i onda zapamtiš zauvijek da nije to nego ovo drugo. Suosnivač i predsjednik kvizaške udruge Zadar priznaje kako je većinu svog znanja sakupio iskustvom. Nepresušan izvor informacija je upravo život koji određene trenutke pretvara u iskustvo, odnosno znanje. Najviše znam ono što, znači, kao čovjek, ono što iskusiš recimo na putovanjima i u filmovima. Obično znam reći da sve što znam, znam iz filmova i iz glazbe. Znači, ako je neki film obradio neki događaj iz povijesti, onda znam to iz tog filma, ne iz stvarnog proučavanja povijesti. Nekad isto, recimo Iron Maiden imaju pjesmu Alexander the Great, ja sve što znam o Aleksandru Velikom znam iz te pjesme. I tako ima puno takvih primjera. Morate li eto baš radi svoje znatiželje i znanja proučavati i druge žanrove? Pa, možda bi, ako bi želio biti na samom vrhu, onda bih imao tu obavezu, ali ponovit ću, ovim se bavim stvarno isključivo iz zabave i nemam problem s tim da budem top 15, a ne top 5. Tako da neću sigurno slušati neku glazbu samo zato što će doći u kviz.
Dobro, evo, friško ste, niste milionaš, ali ste bogati za 125.000 kuna i stvarno, evo, čestitamo. Nije prvi put da ste uzeli novce. Kakav je osjećaj? Hvala. Hoćete li brzo potrošiti? Osjećaj je odličan. S obzirom na koronu, mislim da ih neću još potrošiti. Evo, na šifri sam osvojio 100.000 prije 2 godine. To isto nisam potrošio. Bravo. Barem veći dio nisam potrošio, jer je korona brzo došla nakon toga. Tako da kad se ta situacija malo smiri, sigurno ćemo na neko putovanje, ja i supruga, otići. To će biti taj neki trošak. Nemam u planu neki veći trošak. Čisto, znači, putovanje, uživanje, a iz svakog putovanja i dođu nova znanja vezana za quiz pitanja, pogotovo ova lifestyle pitanja koja mi isto dosta draga kategorija. Je li vam žao što niste osvojili milion? Ili ste ipak sretni sa 125? Pa ja sam sigurno sretan sa 125, a naravno da uvijek ostaje žal što bar ne otvoriš milijunsko pitanje. To bi značilo da sam zaradio 500 ili da sam fulo 500, ali bar bih vidio to milijunsko pitanje. Ali moram biti realan i reći da ovo pitanje za 250.000 nisam znao uopće. Ja mislim da sam naginjao jednom odgovoru da bi ga gađao. A meni su ta 4 imena kompozitora, skladatelja klasične glazbe bila sva ista. Meni je taj svaki odgovor bio po 25%, ja sam jednostavno morao odustati. Kakav se osjećaj budi u vama kad naiđete na pitanje, na primjer, na 8.000 kuna, ako se ne varam, već ste potrošili joker, koji vam se onda osjećaj budi? Je li to onako ljutnja, gle, sad ću potrošiti joker na ovom glupom pitanju, ili strah? Što se tu događa u glavi jednog kvizomana koji je trenutno na ispitivanju ispred Tarika Filipovića? Da, znači ja sam već na 2000 kuna morao potrošiti joker znalce, što je bio veliki udarac na moje samopouzdanje. Ali znao sam da još uvijek imam dobrog jokera zove u rukama. Znao sam da imam znanja dovoljno da se s tim othrvam. I na kraju sam i uspio. Uvijek možemo špekulirati da mi je došlo lakše pitanje na 2000 kuna. Možda bi sad bio na 250.000 kuna, ali možda i ne bi. To nećemo nikad saznati. Mislim da sam jokera za pola-pola dobro potrošio, iako nisam imao koristi od njega, ali su mi otpala upravo ona dva odgovora za koja sam znao da nisu točna. I na tom pitanju sam, recimo, to tako gađao. To se zove educated guess. Znači, pokušao sam namirisati koji je točan od ta dva odgovora i pogodio sam, ali nisam znao. Recimo, ja nijedno pitanje između 1000 i 250, samo jedno sam baš znao. To je bilo za 64.000 kuna. Je, ja sam znao da kvizaš moje razine znanja ne bi smio trošiti jokera na 2000 kuna, ali meni ti odgovori nisu bili poznati uopće. Ja sam rekao, ok, sad ću iskoristiti znalce. Pitao sam Tarika, ali oni znaju? On rekao, da, znaju. Odmah iskoristit ću znalce, moram sada. Možda ima dovoljno znanja da mi kasnije pitanja budu možda lakša. I eto, uspio sam doći do 125. Lovro je na kvizu potjera sudjelovao čak 5 puta i da ne bude zabune, opet će se prijaviti. Bio sam i protiv svih lovaca. Znači, prvo mi je bio Mirko, pa mi je bila Morana, pa je bio Dejan, pa je bio Međeral i na kraju Vukore. Pa i od svih sam uspio izgubiti, od nekih na ploči, od nekih u završnoj potjeri. S kim bi ga odigrali? Od lovaca? Ovako, samo ću, evo, ako bit ću diplomatičan i reći ću samo ne Krešu. Ok, zašto ne Krešo? Zato što je Krešo u tom načinu igre najjači. Jer zna točno što zna, zna što ne zna. Zna brzo reći dalje, zna brzo odgovoriti. Kod Dejana imate problem da on puno toga zna, ali nešto mu nije brzo za izvuć, a ne želi odgovoriti krivo i ne želi reći dalje. I onda izgubi puno sekundi i tu se njega može dobiti ako mu dođe takvo pitanje. Morana isto može imati loš dan, iako ona isto puno toga zna, može imati loš dan. Vukorepa je tu isto jako dobar, ali isto može imati loš dan. Ali Međeral, to je nemoguće. Znači, naknadno do poda. Za kraj jedno pitanje. Diadora televizija počela je s emitiranjem koje godine? Pa prije 3, 4, 5, stvarno ne znam. Vidiš? Bubnite nešto. Bubnite nešto, okej. Okay. 2016.
Krivo. 2018. Za sve znatiželjne buduće i one stalne kvizaše, a slušajući i uvažavajući Lovrine savjete, Kvizaška udruga Zadar svake godine organizira najveće natjecanje u jugoistočnoj Europi, Memorial Mirka Miočića, gdje se može natjecati individualno, tematski, ekipno ili random. Događaj je predviđen 18. i 19. rujna ove godine. I malo po malo došli smo do kraja. Nadam se da je putovanje Lijepom našom bilo uzbudljivo. Gledamo se sutra u isto vrijeme. Bok!